Iza naših leđa nalazi se top D30 130 mm koga smo mi pogodili jednom našom raketom, iz koga su 25.5.1995. godine pogodili prostor Tuzlanske kapije, gdje je poginulo negdje oko 71 mladić i djevojka i djece, naravno mladost. Tuzlanska je poginula i koja je gađana iz ovog topa D30-103. Za taj događaj je optužen i osuđen general Đukić, komandant operativne taktičke grupe 2 Ozren, koji je naravno poslije izrečene presude pobjegao u Srbiju i nije dostupan bosansko-hercegovačkom pravosuđu.